Nakon minimalnog poraza od Jaruna u derbiju prošloga kola, Trn je iskupljenje tražilo kod kuće protiv Petrinjske Mladosti. Gosti su u Zagreb došli u velikim problemima. Za pobjedu u ligi ne znaju sredine rujna, a od tada su skupili jedan jedini bod, iako treba naglasiti da dvije utakmice nisu ni odigrali, jer je cijela momčad završila u samoizolaciji. Trnjani su imali prvi priliku već u četvrtoj minuti. Marelja je imao dobru poziciju neometan, ali zapucao je previsoko. Domaći su novu priliku imali u 17. Opet je tu bio Marelja koji je urišao prema vratima, ali pravovremeno je u blok ušao Roko Vučak. U 29. minuti prijeti Mladost. Lihić je ubacio slobodnog udarca, pronašao Dumbovića koji ne zahvaća dobro loptu glavom. U 36. minuti još jedna prilika Trnja. Kćira se uspio osloboditi čuvara, dodati za Pavleka na drugoj vratnici koji loptu šalje preko gola. Domaći su na stanku, ipak otišli s prednosti. U 39. minuti Bogović je dodao za Guju koji je uspio uputiti slabašan udarac, ali se lopta provukla kroz dva protivnička braniče golmana za 1-0 Trnja. U nastavku, Trnje udvostručuje vodstvo u 51. Lipovac se efektno oslobodio protivničkog igrača te s desne strane ubacio za Guju koji zabija za 2:0. Nakon točno sat vremena, Guja dolazi do hat-trika za okrugli 10. pogodak u sezoni. Nakon udarca iz kuta, Marić je glavom spustio za iskusnog napadača koji zabija za 3:0. U 64. priliku imaju gosti iz Petrinje. Povukao je Abramović po desnoj strani, opalio, a odbija to Gudelj da bi na kraju sve raščistio Ribić. Jurica Poldrugač pokušao je slobodnjaka u 69. minuti, ali vratar Mladosti Nikola Đurđek loptu odbija u korner. Poldrugač je imao i dobru priliku dvije minute poslije. Usamljen na rubu kaznog prostora pokušao je plasiranom loptom iznenaditi Đurđeka, ali njegov pokušaj odlazi pored vrata. Trnje do četvrtog zgoditka u mreži Petrinjske Mladosti uspjeva doći u 74. minuti. Razigrani poldrugač kumuje ovom pogotku s obzirom da je njegov ubačaj Dolovčak skrenuo u vlastitu mrežu. A u 81. poldrugač se uspije upisati u strijelce. Kurbalić je nakon prekršaja Crnojevića završio na travi, a sudac je pokazao na bijelu točku odakle je poldrugač pojentirao za visokih 5:0. Uvjerljiva i zaslužena pobjeda Trnja, kojom je zadržao poziciju pri vrhu tablice. S druge strane, težak poraz, treći u nizu, za nastavak velikih problema Mladosti, koja u ovoj utakmici nije mogla parirati boljem suparniku.